nekoliko utakmica i Zagreb ima sigurno odličnih pojedinaca u igri 1 na 1 i sigurno moramo smanjiti im taj prostor za tu igru i sigurno želimo tražiti pobjedu. Prema tebi Štrok najveća opasnost? Pa je sigurno, i od Štroka, Abdurahimija, Šovšića, sigurno imaju dobrih pojedinaca, pogotovo igri 1 na 1. Što očekuješ na kraju utakmice? Sigurno da ćemo tražiti pobjedu, sad šta će da mi to ćemo vidjeti.